Savjetnik američkog predsjednika za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan izjavio je da je predsjednik Joseph Biden započinje svoju evropsku turneju sa pozicije sile. On je također rekao i da Amerika na predstojeći susret lidera Sjedinjenih Američkih Država i Rusije Josepha Bidena i Vladimira Putina ne gleda kao na ohrabrenje, već kao na deo odbrane američkih interesa i vrednosti koje su od životne važnosti. Kako je naveo, Biden se sastaje sa Putinom ne uprkos razlikama između Rusije i Amerike, već zahvaljujući njima. Također je kazao da je pred Amerikom i Rusijom ogroman posao i mnoštvo pitanja koje je neophodno rešiti, a direktan razgovor najbolji način da se to isprovede u delo. Za predsjednika Bidena je važno da se lično sastane sa Putinom kako bi shvatio gdje se mi nalazimo, gdje se on nalazi, kako bi pokušao da sredi sve nesuglasice i usaglasi oblasti u kojima je moguće sarađivati u interesima Amerike, kako bi se postigao bilo kakav progres, rekao je Sullivan. Također je rekao da se pojedini detalji predstojećeg samita i dalje usaglašavaju, a između ostalog još nije utvrđeno da li će predsjednici nakon susreta održati konferenciju za medije. Međutim, dodao je Sullivan, Bela kuća očekuje da će nakon sastanka oba predsjednika dati svoje naredbe po pitanju sfere strateške stabilnosti. Teško da će Amerika moći sa Rusijom da razgovara sa pozicije sile. Ta mogućnost je isključena, izjavio član Komiteta za međunarodne poslove Savjeta Federacije Rusije Sergej Cekov. Sa Rusijom razgovarati sa pozicije sile nije perspektivno. Dijalog je moguće graditi isključivo na jednakim osnovama, na principu obostranog poštovanja, rekao je on. Također je ocjenio da je malo vremena da će Biden željeti da vodi takav dijalog sa ruskim predsjednikom, posebno ako se uzme u obzir da je Amerika u posljednjih 40 godina pokušavala takav rečnik da nametne širom svijeta i nigdje to nije donijelo pozitivne rezultate. Pored toga, predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski i američki predsjednik Joseph Biden usaglasili su danas političke stavove tokom telefonskog razgovora u oči Bidenovog sastanka sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, izjavio je Mihajlo Podoljak, savjetnik šefa kabineta Zelenskog. Zelenski na Twitteru zahvalio Bidenu na pozivu tokom telefonskog razgovora da dođe u Belu kuću u julu. U odgovoru Zelenski napisao da se zahvaljuje na pozivu i da se raduje sastanku na kojem će razgovarati o unapređenju strateške saradnje Ukrajine i Sjedinjenih Američkih Država.